najbolje poznavatelje gospodarstva u Hrvatskoj i naći ću način kako će investitori doći u Hrvatsku investirati, koji će prepoznati kao zemlju gdje sigurno ulažu i gdje će njihova dobit biti takva da će im biti interesantno ulagati Hrvatsku, a time ćemo i mi dobiti zaposlenost, a isto tako treba poglavito potaknuti, a to ću, vjerujte mi, znati, dijasporu Hrvatsku. Dakle, brojni Hrvati diljem svijeta su htjeli i sada hoće ulagati u Hrvatsku, ali su se bojali zakonske neodređenosti, nedorečenosti i prepreka. I vjerujte da će oni vrlo brzo početi investirati u svoju Hrvatsku. Doktore Kujundžić, evo, naše vrijeme isteklo. Hvala vam što ste bili gost emisije 1 na 1. Nadam se da ćete imati uspjeha na tom svom putu do vrha stranke i naravno to mi kao televizija želimo i svim drugim kandidatima. Nadam se da će ovdje biti i drugi kandidati koji će isto tako izložiti svoj program. No 20. svibnja će biti dan D kada ćemo konačno vidjeti. Kada biste napravili jedan određeni postotak, koliko ste u ovom trenutku sigurni da ćete biti predsjednik HDZ-a? Čovjek nikada 50% čovjek ili ne može više biti nikada siguran i uvijek je racionalno biti oprezan, ali u velikom postotku sam siguran da ću biti predsjednik. Hvala vam lijepa i puno uspjeha vam želim. Hvala vam lijepa. Poštovani gledatelji, bio je to dr. Milan Kujundžić, ravnatelj Kliničke bolnice Dubrava i jedan od izglednih kandidata za predsjednika Hrvatske demokratske zajednice. Do sljedeće nedjelje, lijepi pozdrav, hvala što ste bili s nama.